Pretplatniče, čestitam, pretplatio si se na Gruntek i sad imaš svoj vrt. Tvoj vrt, tvoja pretplata dolaze sa ugovornom obvezom na 12 mjeseci, nakon toga si slobodan ko ptičica, a nadamo se da ćeš i tada ostati s nama na Grunteku. Ovisno o tome koji si paket odabrao, dobit ćeš određenu količinu povrća i uključene dostave, ovisi o tome gdje si, da ako si u Zagrebu i Zagrebačkoj županiji na kućnu adresu, a ako si izvan na punktove o kojima više možeš naći na našoj stranici. Bez obzira na to, trošak tog povrća i dostava ne plaćaš odmah, nego je razlomljenu pretplatu u mjesečne uplate. Svaki puta kad se bere povrće, dobit ćeš notifikaciju na mail sa opcijom da definiraš način kako ćeš preuzeti svoju košaricu, da li dostavom na adresu ili preuzimanjem na punktu. Dostavu na punkt vrši jedna dostavna služba, dostavu na dom vrši druga dostavna služba. Sve informacije će biti u informativnom mailu i ako dođe do potrebe za nekom promjenom tokom dostave, slobodno se obrati tim dostavnim službama na kontakte koji su u mailu. Za sve informacije o povrću, o kulturama i slično, slobodno se obrati na korisničku službu Grunteka i mi ćemo ti biti na raspolaganju za sve što te zanima. Želim ti prekrasnu sezonu sa svježim domaćim sezonskim povrćem i da ne umreš od ćevapa.